Nakon tri godine opstrukcija koje sam imao za ovaj projekat, znači, kao što znate, prekuće sam u Šancu, ja sam u svojim izjavama rekao dvije mjesne zajednice koji nemaju ni jednu sjelicu, prve će biti Mošćanca, evo noća smo u Bistrici, hvala Bogu dragom, prvi put u istoriji dobivaju rasitu, među vremenu su dobili put, sad će dobiti još put, jedan rezervni prema Izgrtinama. Tako treba narodu omogućiti da ostaje. Ja svim ovim ljudima koji žive u ovoj Bistrici čestitam od srca, treba ovdje živjeti, evo, koliko godina u mraku, bez asfalta su bili, bez sve, međutim, sve jedno po jedno će se završiti. Hvala.